Načelniče, mnogi projekti su evo u tijeku, ponovo što smo govorili, sve u redu, dojeto vrtići, kako je stanje sa upisima, da li ima dovoljno mjesta, a i ona druga stvar što je sa projektom proširenja vrtića u Brdovcu. Pa vrtići, za razliku od nekih drugih stvari, stalno imamo, ja bih rekao, pritisak na upis i ove godine je to bilo dosta više nego prijašnjih godina. Evo, da li nas ima više ili više djece idu u vrtić, to ćemo možda nekom drugom prilikom napraviti analizu, ali evo, ove godine je bilo dosta zahtjeva za upis u vrtić. Mislim da smo većini udovoljili. Nažalost, nije bilo dovoljno mjesta samo u našim javnim vrtićima, nego smo evo u dogovoru sa malim KM, a i ostalim privatnim vrtićima, pokušali smjestiti svu djecu koji imaju dva zaposlena roditelja. Mislim da smo to uspjeli. Oni koji možda do sad nisu upisali, evo moj poziv je da se jave malom Kaju i bit će dovoljno mjesta, ali jasno da to ne možemo staviti do 9. mjeseca. Roditelji, svi oni koji su revni, koji su na vrijeme reagirali, su upisali svoju djecu. Mi radimo i svjesni smo toga da nemamo dovoljno kapaciteta u javnim vrtićima i radimo evo na tome da bi proširili i vrtić u Brdovcu. Imamo projektnu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu, javili smo se na natječaj ovaj nacionalnog programa, vjerujem da ćemo dobiti sredstva i da ćemo iduće godine u ovo vrijeme već imati dogradnju novog vrtića sa novih 4 skupine, što bi trebalo biti dovoljno. Ja se nadam za jedno vrijeme da sva naša djeca evo se upišu odmah u 6. mjesecu u vrtić. Evo, radimo na tome već godinama, ja bih rekao, Janušec smo napravili ono prije 10 godina, pa Laduć, pa evo sad proširenje. Uređujemo konstantno vrtiće naše, oni imaju sve bolje i bolje uvjete. Evo, Prigorje se sad, odnosno ovaj objekat u Januševcu se uređuje, i terasa, i još neke stvari, ograda. Puno ulažemo u te vrtiće, ali evo, nikad dovoljno. Ja se nadam da ćemo s vremenom evo, imati i dovoljno kapaciteta, da će sve biti popunjeno, a svi roditelji zadovoljni.